Ja bi na neki način ovu tiskovnu iskoristio za nekakvu rekapitulaciju, možda čak i dosadašnjeg grada, nas kao gradskih vijećnika i gradske organizacije Gospić. Pošto smo ušli u izbornu godinu, vidimo da je praktično u 12. mjesecu već počela predizborna retorika. Mi smo je na neki način u 12. mjesecu, pošto je bilo blagdansko razdoblje, izbjegavali, nismo htjeli politizirati. Baš zato što smo svjesni itekako teškoće u kojoj se trenutno nalazimo kao građani, znači iz obzira prema građanima, htjeli smo im ostaviti to blagdansko razdoblje njima i njihovim familijama. Ali evo, došla je nova godina 2013. Ide novi dan i novo vrijeme i dali smo ovaj, a možemo reći, evo, i žestok naslov tiskovne konferencije, pa bi na neki način, ja mislim da je Darko dosta temeljito rekao već, znači idemo prema istinu i napretku u gradu Gospiću. Ta istina, od uvijek i prije smo to govorili, to je nekakav preduvjet da bi ostvarili napredak u 2013. godini i dalje. Anketa, mislim da se ne bi možda čak previše tu osvrtali na gospodina Darka Milinovića, ali kao što je Darko rekao, nećemo izbjegavati kad god osjetimo potrebu da nešto kažemo, pa možda i nekada treba to kazati žestoko. Velim još jednom, nalazimo se u predizbornoj godini i osjećamo građansku i moralnu dužnost da sada, kada će građani opet ponovo imati mogućnost da odluče, da taj svoj svaki glas, pošto velim već lagano se nalazimo u predizborno vrijeme, jako ozbiljno shvate i želimo ih upozoriti da netko ko je bio svojevremeno potpredsjednik vlade u vrijeme Ive Sanadera, na njegovom, kada je imao najveću moć, a danas znamo da je Ivo Sanader na optuženičkoj klupi, iz dana u dan sve više saznajemo koliki su ti razmjeri krađe Ive Sanadera i njegovih, ajmo reći, ljudi koji su ga podržavali. U Gospiću je ta podrška bila itekako jaka, tako da sigurni smo da Darko Milinović u najmanju ruku snosi i treba snositi političku odgovornost. U najmanju ruku. A danas, evo, pred božićni blagdan, Darko Milinović poziva na zajedništvo, naručuje anketu u kojoj znamo da je to naručena anketa od Darka Milinovića, a nas od svega toga najviše zanima koliko ta anketa košta i ko je platio. To nas najviše zanima i ja mislim da to najviše treba zanimati porezne obveznike koji financiraju cijelo to politikanstvo. Prema tome, nećemo se previše zamarati s tim, ali nas itekako zanimaju stvari koje se tiču novca i proračuna grada Gospića i Ličko-senjske županije. Isto tako, ovdje bih iskoristio priliku, kako sam rekao da je to na neki način osvrt na cijelo proteklo razdoblje, i pokušat ćemo definirati ono što smatramo da treba popraviti i na osnovu toga donesti nekakva rješenja i prijedloge i dalje. Kao što znate, kroz ove 4 godine, ne znam samo koliko su to građani uspjeli do sada prepoznati, ali puno toga smo predlagali i evo, na koncu 4-godišnjeg mandata dočekali smo čak da se dosta toga, ono što smo mi predlagali, usvoji od strane izvršne vlasti. Osvrnuo bi se na to da još i danas, unatoč tome što je na sjednici gradskog vijeća, kada je bilo govora o medijima, o županijskom radiju, Radio Gospiću, direktor Marin Smolčić je rekao da
nedostaje svega 30-35 tisuća kuna kako bi se sjednice sa gradskog vijeća, županijske skupštine javno, uživo prenosile. Apsolutno znamo i smatramo da su to građani Gospića i Ličko-senjske županije zaslužili, da znaju što se odlučuje na tim sjednicama i isto tako da čuju ko ih tamo predstavlja, na koji način ih predstavlja, koliko se ko trudi i na kraju krajeva to sve opet plaćaju porezni obveznici. I znači radi se o jednoj neznatnoj količini obzirom na proračun koliki je, jer znamo na primjer da gradonačelnik Kolić raspolaže samo proračunskom zalihom kojom on direktno raspolaže oko cirka 350 tisuća kuna i mjesečno on raspoređuje praktično sam sa novcima poreznih obveznika. Prema tome, ovo je nešto od javnog interesa i mi ćemo isto i dalje pokušavati, čak ćemo ići prema ministarstvu da se zadovolje te civilizacijske demokratske norme i da se ostvari mogućnost da se čuju županijski i gradski vijećnici. Velim, kažem, krenuli bi prema jednom proaktivnom dijelu politike, to je ovom naslovu gdje se govori o napretku. Mi ćemo u ovome skorašnjem razdoblju naravno istaknuti svoje kandidate kako za općine, tako za gradove i za županiju i imat ćemo isto tako za grad Gospić ovdje kazati jedan proaktivan program u kojem ćemo ponuditi mjere, akcijske planove, što treba učiniti. Najprije sam prije toga kazao, znači, kroz ovo razdoblje itekako imamo sad saznanja gdje nam sustav ne funkcionira, što treba učiniti da bi poboljšali prvo svega gospodarstvenu sliku grada Gospića. I to mislim da je ono danas najbitnije od svega što tišti ne samo građane Gospića i Ličko-senjske županije, nego Republike Hrvatske. Ali na taj način moramo početi sve više razmišljati. Ono što znamo u proteklom razdoblju, znači prošle godine, grad Gospić je uveo prirez građanima sa kojim se nismo slagali, niti se slažemo, zato što smo jednostavno smatrali i sigurni smo, jer smo to vidjeli po izvršenjima proračuna iz prethodnih razdoblja, da je novca i sredstava bilo da se u vrijeme kada se imalo novaca uštedi i kako građani ne bi morali osjetiti krizu još dodatno uz pomoć, znači to radi se o nekakvim sredstvima od oko 2 milijuna kuna. Ako uzmemo u obzir da je božićno kićenje u ove 4 godine, mislim, to smo više puta govorili, apsolutno nemamo ništa protiv Božića, ali znamo da je grad Gospić po tom pitanju bio toliko ispred svih sredina da je jednom znači stanovniku najviše, skoro ja mislim u Hrvatskoj, utrošeno novca na božićno kićenje. To je sigurno oko 3 milijuna kuna ove 4 godine koštalo. Znamo za 2013. i to je jedna od tih stvari gdje su nas poslušali, da će ta količina novca koja će biti izdvojena za božićno kićenje biti oko 250 tisuća kuna. I sada pitam već unaprijed, da li ćemo na isti način moći u 2013. Biti okićeni kao grad, ako smo sve to do sad radili za znači, postavljanje i za najam samog božićnog nakita u oko 700 tisuća kuna po jednoj godini. Znači, u vezi prireza smo, ukoliko taj prirez je već donešen, ono što smatramo i tražimo da taj novac koji će biti u proračunu grada Gospića, on se mora
potrošiti na način da se potroši na gospodarstvo. Tu ćemo, imamo na gospodarstvo, znači na razvijanje gospodarskih tema. Jedna od, znači, stvari koje smo potencirali na gradskom vijeću je otvaranje poduzetničkog centra. Jednostavno, na taj način, uz pomoć poduzetničkog centra, bi stvarali nove vrijednosti. Danas, kada imamo veleučilište Nikola Tesla, smatramo da je došlo vrijeme kada osobno, znači kao predsjednik upravnog vijeća veleučilišta Nikola Tesla, imamo mogućnost da se razvijamo. Osobno ću se založiti da se uvede i da se da uspijemo razviti diplomski specijalistički studij po mogućnosti ekonomskog smjera i na taj način da se uspostavi poveznica između veleučilišta Nikola Tesla i samog gospodarstva. To je trend koji nam sigurno, znači, moramo proizvoditi nove mlade kadrove koji će biti spremni odgovoriti na tržište, na sve ono što današnje gospodarstvo zahtijeva. Uz tu temu bih, evo, bilo je aktualno na gradskom vijeću, naveo da smo pitali što je sa LAG-om, lokalnom akcijskom grupom, koja je 16. prosinca 2011. potpisan je sporazum na nivou županije. Mislimo da tu grad Gospić mora biti pokretač tih procesa i sigurni smo u to. Taj sporazum su potpisali načelnici, gradonačelnici Ličko-senjske županije. Kad smo postavili to pitanje, gradonačelnik Kolić, nažalost, ostavio dojam ko da ne zna o čemu se radi. LAG služi, naravno, kako bi bili što spremniji na standarde i na izvlačenje sredstava iz predpristupnih fondova Europske unije i naravno kad uđemo u Europsku uniju, a to vrijeme samo što nije došlo, to je kroz, znači, nekakvih pola godine, iz strukturnih fondova, i postavlja se pitanje koliko je grad Gospić doista učinio po tom pitanju. Ako imamo, znači, mlade kadrove koje školujemo na veleučilištu i tako dalje, koliko sredstava smo trenutno u mogućnosti da povučemo predpristupni fondovi su uskoro gotovi, iz strukturnih fondova, koliko imamo mladih menadžera koji su u stanju napisati u Gospiću i Ličko-senjskoj županiji kvalitetan projekt da bi dobili ta sredstva. Sigurni smo, nažalost, da zbog pasivnosti, zbog jednostavno politikanstva, ova garnitura ljudi na čelu sa Darkom Milinovićem, Milanom Kolićem, županom Jurkovićem, oni kupuju vlast godinama i uopće ne razmišljaju što će biti u sljedećem nekakvom bližem i dugoročnom razdoblju, na koji način će Gospić i Lika uspjeti razviti gospodarstvo i tu nekakvu pozitivnu gospodarsku sliku kako bi nam svima zajedno bilo bolje. U sklopu ove teme, kada smo, možda sam i trebao to prije reći, sjetimo se samo prije nešto više od godinu dana, kada je bila kampanja za parlamentarne izbore, kada je Darko Milinović zdušno organizirao tiskovnu konferenciju kako će Gospićka bolnica biti ukinuta. Tada smo se smijali na to, jer jednostavno znali smo da to nije istina. Čak se govorilo kako će magnet biti povučen iz Gospićke bolnice i tako dalje. E pa sad, danas
Znamo da ništa od toga nije bilo istina. Danas, kada je gradonačelnik Kolić, ja mislim da je to bilo u Novom listu, pohvalio se kako je deficit smanjen, deficit proračuna u Gospiću, nije ni jednom riječju osjetio potrebu da se zahvali trenutnoj vladi Republike Hrvatske koja je ne njemu, nego gradu Gospiću i građanima Gospića pomogla da Gospić, da proračun smanji deficit. To znamo, to je iznos preko 4 miliona kuna za knjižnicu. Znamo za 2013. godinu da će ona tema koju smo obećali, da ćemo se zdušno boriti za to, za kanalizacijski sustav, da su Hrvatske vode 6,5 miliona kuna osigurali da se taj pročistač napokon završi. Znači, mislim da bi bilo makar fair priznati da je Vlada Republike Hrvatske itekako pomaže i vodi računa o Gospiću i Ličko-senjskoj županiji. U sklopu svega toga ima još dosta tema koji bi se mogli dotaknuti. Smatramo da je jedan od bitnijih tema koju treba razvijati turistička zajednica grada i Ličko-senjske županije, da tu ima jako puno prostora. Gospić i županija posjeduje u okruženju 4 nacionalna parka. Koliko doista od toga uprihodujemo u naš proračun, mislim da je to jednostavno nedostatno onoliko koliko bi mogli i koliko bi se trebalo. Moramo učiniti što više i mi ćemo lobirati i raditi po tom pitanju da uspostavimo pozitivne kontakte sa Nacionalnim parkom Plitvička jezera, kako imamo i člana upravnog vijeća Nacionalnog parka Darka Banića, i da pokrenemo projekte povezane sa zadrugama i sa obrtnicima, kako bi naši obrtnici i zadruge mogli plasirati svoje proizvode. Mislim da je to jedna od bitnijih tema i učinit ćemo sve po tom pitanju koliko budemo naravno mogli. Naravno, turistička zajednica, evo, imamo predloge, tako smo krenuli sa onim signalizacijskim tablama koje su postavljene na autoput. Mislim da tu još puno više trebamo napraviti, čak zašto ne bi bile nekakve veliki jumbo plakati, kako bi turisti znali što u Gospiću Ličko-senjskoj županiji mogu dobiti kao uslugu, što mogu vidjeti, što mogu posjetiti. Naravno, u paralelno s tim moramo razvijati tu ponudu. Završio bih na kraju sa... Tu sam možda još trebao jedino spomenuti i što je bitno. Gradska uprava, ona je veliki potrošač. Mi moramo imati gradsku upravu koja će biti efikasna i transparentna. Ako, naravno, to građani i svi zaposleni u gradu Gospiću ne smiju shvatiti, apsolutno ne želimo i ne smije nikada niko zbog nekakve politike ostati bez svoga radnog mjesta, moramo učiniti sve da se na pravi način, možemo možda reći, te strukturne reforme koje se često spomenju, transformiramo iz znači tih potrošačkih segmenata društva u realni sektor, u poduzetništvo. Naravno, naglasak je na transparentnosti. Mislim da moramo, to smo i prije govorili, moramo što više koristiti danas internet portale i da porezni obveznici i građani moraju u svakom trenutku znati koliko grad Gospić, koliko Ličko-senjska županija troši na pojedine stvari. Isto tako, mislimo da proaktivno i aktivno trebaju građani čak učestvovati, što imamo primjer u drugim sredinama, kod slaganja samog proračuna, da daju svoje predloge i da se uvijek oko svih pitanja koje su bitne za građane, da se što više sprovede nekakva vrsta javne rasprave.
Sada bi došao možda na taj sve ono znači što imamo kao brand Gospić i Lika, mi moramo to znati ponuditi. Na prošloj sjednici gradskog vijeća i prije toga smo ovoga, tu priču pokretali i dalje ćemo. Mislim da je došlo vrijeme kad imamo veleučilište Nikola Tesla, kada imamo memorijalni centar Nikola Tesla u koji je doista uloženo preko 60 milijuna kuna, ali još i dalje ne ubiremo plodove onoliko koliko bi to trebali. Da je došlo vrijeme, vidimo da je to medijski ovoga došlo do izražaja i smatramo da i građani to podržavaju, samo bi to trebalo staviti na jedan test da se vrati spomenik Nikoli Tesli u grad Gospić. O Nikoli Tesli mislim da ne trebamo previše govoriti. Nikola Tesla je potekao iz Gospića.